vremena i nadležne su institucije mogle puno napraviti od 2007. godine kako hrvatski branitelji ne bi proživljavali ovo što danas prolaze. Doista je bilo vremena od 2007. godine kad se imala ta informacija da se određeni broj branitelja nalazi na međunarodnim tjeralicama, da nadležne institucije riješe te probleme na blagovremen način i na adekvatan način. Nažalost, ovo nije bilo potrebno. U Purdino su ime glas širom zemlje digli njegovi suborci i logoraši, a mnogi se pitaju zašto ostali šute. Nažalost, šuti moralna vertikala naše države. Šuti crkva, šuti akademija i šuti Matica Hrvatska koja je bila dosta glasna upravo završnih 90. godina prošlog stoljeća. To je ono što je najtragičnije. Međutim, nadamo se da će čitava ova priča završiti tako da će Purda biti oslobođen, jer zapravo je on nevina žrtva svih ovih ispolitiziranih događanja na ovim širim prostorima naše regije. Nevina žrtva na kojoj se čini se lome odnosi dviju, to jest triju država. Ovi su ljudi ponosni na dane provedene u obrani zemlje, ali su i razočarani onim u što se ta zemlja pretvorila. Ljuti i razočarani spremni su na sve. Ukoliko i dođe do slučaja da ovdje u Srbiji, onda ćemo malo branitelji, logoraše, malo drugačije razmišljati, pa ćemo se sjetiti 91. godine. Eto, i ponovo ako treba i puške uzeti, ali nećemo dozvoliti da što je Purda, kao što je Marić, da završe kao bivši logoraši. On je branio samo Hrvatsku. Nije on ošao u Srbiju da se bori. Prosvjednici u Belom Manastiru spremni su za nova mirna okupljanja, sudjelovat će na velikom prosvjednom skupu najavljenom u subotu u Zagrebu.